Dobar dan, poštovani gledatelji. Moje ime je Antonija Petrina, a vi gledate još jednu emisiju Tour de Culture. Umjetnost dotiče gotovo svaki dio našeg svakidašnjeg života, a koliko je teško danas biti umjetnik i uspjeti u tom pozivu, govorimo sa današnjom gošćom, umjetnicom i magistricom grafike na Akademiji likovnih umjetnosti u Širokom Brijegu, a ujedno i profesoricom likovne umjetnosti Anjom Marić. Anja, dobro nam došla i hvala ti na odazivu. Evo, nedavno smo imali priliku vidjeti izložbu vaših radova u galeriji Vrba u Širokom Brijegu, kao i u galeriji Rondo u Kosači. Kako se odvija proces stvaranja umjetnosti? Vjerujem da je to vrlo, vrlo zahtjevan posao koji uzima puno truda i vremena. Pa evo, gdje najviše pronalazite inspiraciju za vaše radove? Evo, prije svega htjela bih sve pozdraviti i hvala na pozivu. Ove godine sam se predstavila sa dosta zajedničkih izložbi te dvije samostalne izložbe pod nazivom Dijete u meni, gdje sam imala priliku predstaviti se u galeriji Vrba u Širokom Brijegu i u galeriji Rondo u Mostaru u Kosači. Sav taj proces nastanka radova zahtijeva naravno dosta truda i vremena, promišljanja, realizacija i izrada skica. Dakle, iziskuje puno vremena, te sve kreće od ideje. Kao što bi rekao evo grčki filozof Platon, ideja je jedina stvarnost. Izložbom Dijete u meni htjela sam predstaviti sebe. Htjela sam publici ispričati jednu životnu priču o tome da zastanemo u jednom trenutku i da malo promislimo šta nas ispunjava, to jest šta nas čini sretnima. Dakle, u čemu pronalazimo sreću? Pa evo, ja sam tom izložbom htjela prikazati da za mene sreću čine male stvari. Dakle, svi oni mali, naizgled nebitni trenuci u svakodnevnom životu koji naizgled izgledaju nebitno, ali ja u njima nekako najviše pronalazim inspiraciju. To je dakle obiteljski ručak, dječji smijeh, šetnja gradom, izlet u prirodu, kava sa prijateljima, crku ptica, priroda, cvijeće. Dakle, u svoj toj svakodnevnici ja crpim tu inspiraciju. Odlično. Vjerujem da uz to što stvarate, imate svoje izložbe, često posjećujete izložbe svojih kolega. Pa evo, pitala bi vas, ima li dovoljno studenata na izložbama? Rado posjećujem izložbe svojih kolega, te se time potičemo, razmjenjujemo ideje i savjete i iskustva. A što se tiče mladih po izložbama, pa ja vjerujem da pored svih tih fakultetskih obaveza i drugih obaveza, teško je biti aktivan i pratiti šta se sve događa na našoj kulturnoj sceni. No veseli me činjenica što mnogi sveučilišni profesori kao i profesori osnovnih i srednjih škola u sklopu nastave posjećuju izložbe sa svojim učenicima i studentima. Pa evo, to je jako pohvalno. Jer umjetnost trebamo prenositi na mlađe, tako da će nam budućnost onda donijeti mnogo novih mladih lica. Apsolutno. Članica ste i Udruge Vrba. Možete li nam malo nešto više ispričati o tome? Jeste, članica sam Udruge Vrba. Evo, već malo više od 2 godine postojana je Udruga Vrba, te okuplja 17 članova različitih umjetničkih tendencija i ambicija, neovisno o različitom likovnom rukopisu, a ono što nas povezuje i spaja, to je jednaka želja za djelovanjem, promjenama, te pozitivnom pridonošenju društvenoj zajednici. U 4 godine postojanja galerije Vrba, oko koje se okuplja Udruga Vrba, uspjeli smo organizirati mnoštvo zajedničkih izložbi te velik broj individualnih, to jest pojedinačnih izložbi, te nam se pružila mogućnost da smo stalno aktivni i prisutni na toj likovnoj sceni. Također imamo mogućnosti prostora u kojem možemo izlagati. Evo, nedavno smo imali priliku prvi put predstaviti se publici u Mostaru sa izložbom Vrba u Kosači. Te ovom prilikom bih htjela pozvati sve gledatelje da 16.12. posjete izložbu autoportreta članova Udruge Vrba.
gdje ćemo proslaviti 4. rođendan Galerije Vrba. Odlično. U zadnje vrijeme često čujemo fraze poput nema kruha u umjetnosti, to se ne isplati. Pa evo, možete li, mislite li da društvo u kojem živimo ne cijeni dovoljno umjetnost i umjetnike kao takve? Pa ja bi išla malo optimističnije u svemu tome. Nadam se da će društvo u buduće prepoznati ulogu umjetnosti u društvu te njezin doprinos u društvenoj zajednici, jer gdje god se okrenemo umjetnosti oko nas, bilo da su to grafičke intervencije u urbanom prostoru u vidu prometnih znakova, svih mogućih signalizacija, kulturno-povijesnih obilježja, markacija za biciklističke staze, za oznake za osobe sa invaliditetom, pa sve do javnih toaleta. Dakle, vidimo neke znakove i simbole, dakle, grafičke intervencije koje jednostavno daju nam uvid u umjetnost. Te smatram da bi se trebalo više podupirati i davati podršku likovnoj kulturi u osnovnoškolskom obrazovanju, jer jedino obrazovanjem i edukacijom mlađih možemo očekivati neka nova mlada lica na sceni i kako bi nam promjene se neke dešavale na kulturnoj sceni. Da, na koji način mislite da se to najviše može postići? Evo, kako natjerati djecu i kojim načinom ih dovesti do ljubavi neke prema? Pa evo, ja imam dvoje djece, te bih iskoristila priliku da naglasim da kako smo izložbom Dijete u meni, privukla sam i svoju mlađu kćerku Elu, koja je sa mnom imala izložbu, te na taj način sam nekako uključila nju u tu umjetnost. Naravno, dolascima. Drago mi je kad vidim da ima dosta i djece na izložbama, jer time edukacijom i obrazovanjem naših najmlađih u principu mi možemo postići da imamo aktivne mlade ljude na kulturnoj sceni. Da. Gledajući s ekonomske strane, koliko se zapravo stvaranje umjetnosti isplati? Evo, kao majka, prije svega žena i umjetnica, ponekad je teško ostati na stazi, ali ukoliko se ima volja, nađe se i način i vrijeme. Naravno, malo je teže ukoliko nema se svoj prostor ili atelje u kojem se može stvarati, te samim time i pristupiti više publici, prezentirati svoje radove i svoj brend, svoje ideje. No, veseli me činjenica kako, pogotovo danas, imamo mogućnost besplatnog promoviranja svojih radova i brendova putem raznih platformi i društvenih mreža. Jednostavno možemo iskoristiti sve što nam nove tehnologije pružaju. Dakle, vi ste u vašim izložbama Dijete u meni koristili razne žive boje i probudili ste to neko dijete u sebi i u svima nama. Što vas sada kao grafičarku najviše zanima i što bi željeli raditi? Pa uvijek je u meni bila neka podvojenost između slikara i grafičara. Malo se okrećem boji, pa onda okrenem se prema crtežu. No, stvar je u tome da jednostavno u jednom i u drugom pronalazim sebe. Izložbom Dijete u meni htjela sam jednostavno prikazati svu tu radost dječju i iskrenost. I mislim, smiješno bi bilo da u toj ideji koristimo neke monokromne ili crne boje. Naravno da ćeš se približiti nekim šarenim bojama kako bi se prikazala ta dječja iskrenost. No, sada stvaram nove cikluse radova, te se nadam kako ću uskoro imati mogućnost svog prostora u kojem ću moći malo više istaknuti se u grafičkom smjeru. Te sam se sada malo okrenula radovima koji su u crnoj boji gdje je istaknut više crtež, tako da se nadam evo, da ću imati više mogućnosti vezano za prostor i atelje u tom smislu da se proba pomoći umjetnicima koji djeluju na području grada Mostara i Hercegovine kako bi imali priliku djelovati bolje. Da, prostori su uvijek problem. Koliki zapravo prostor treba vama za stvaranje grafike?
Pa nije bitna veličina prostora. Bitno je jednostavno ima taj neki svoj mir u kojem će se moći stvarati, u kojem ćeš moći prikazati ono što je stvoreno i realizirano publici, to je široj zajednici. Jer to je bit, da su ljudi stalno tu, da si u kontaktu, da si prepoznatljiv, jer jedino tako možeš nekako isplivati na tu likovnu scenu. Odlično. Evo, spomenula bih, nedavno smo imali dva slučaja vandalizma u poznatim galerijama. Kakav je vaš stav o tome? Mislim, ljudi se služe, je li to čisti vandalizam i neko narušavanje umjetnosti ili je to zaista neki dobar aktivizam koji možemo nešto promijeniti? Iskrena da ti budem, nemam neki poseban stav u vezi toga, s obzirom da takve stvari većinom ne odvlače mi pozornost. No smatram da je obrazovanje i edukacija da su najjače oružje u mijenjanju svijesti kod ljudi, u mijenjanju svijeta općenito, te se nadam kako će u osnovnoškolskom obrazovanju više poticaja i podrške dobivati likovna kultura, baš u edukacijama mladih kako bi bili aktivniji i puno povezaniji s umjetnošću. Evo za kraj, što bi poručili našim mladima koji se odlučuju upisati ili koji su tek upisali Akademiju likovnih umjetnosti ili neku struku srodnu likovnoj? Poručila bi im svakako da ostanu i da probaju naći svoju zraku pod suncem. Jer u svijetu novih tehnologija i svih mogućnosti koje pružaju društvene mreže i platforme, kao što smo već napomenuli, jako je zahvalno što imamo tu mogućnost besplatnog iskoraka u svijet. Te jednostavno da se iskoristi sve što se može iskoristiti kako bi sebi olakšali taj način komunikacije sa publikom i društvenom zajednicom. Anja, hvala ti najljepše na odazivu. Ovo je bio jako, jako ugodan razgovor. Poštovani gledatelji, to bi bilo sve u današnjoj emisiji Tour de Culture. Ja se nadam da se vidimo i sljedeći tjedan kada vam dovodimo još zanimljivih gostiju. Do gledanja, svako dobro.